nešto, jest jedan primjer koji smo jedan potpuno kada smo radili rebalans na gradskom proračunu, jer za koje je bilo pitanje na gradskom proračunu, jer je htjeli to raščistiti zapravo ovako javno. A pokazano zapravo znači perspektive kako se jedinaca do sada gospodari u gradskom proračunu, u svakom smislu i što se tiče prostora, poslovne stanove i što se tiče gradskog novca. Naime, radi se u okvirnom sporazumu za usluge prirodne zaštite gradskih prostora, prvenstveno stanova, nešto posebno prostora, koji je sklopljen u listopadu 2020. godine na iznosu 25 milijuna eura. Znači, pojedinačni ugovor je sklopljen u 2. prosinca 2020. godine, znači kraj prošle godine, za usluge prirodne zaštite objekata, znači stanova i prostora plaćenih javnih zaštita, zašto sam to govorio? Zato što kad smo radili rebalans proračuna za 2021. godinu, pojavila se situacija da je u tri proračunske stavke bio iznos do 6,9 milijuna kuna za čuvanje tih objekata vlasnika Zagreba, znači posebnih stanova, da bi račun do 31. srpnja koji je nastao u tih 7 mjeseci se propeo na 26,5 milijuna. Znači na stavci koja je bilo 6,9 milijuna kuna potrošeno je u 7 mjeseci 26,5 milijuna kuna za čuvanje prirodnih zaštitara, stanova u poslovnih prostora u vlasničkom gradu Zagrebu. Čuvanja godišnjih jednog praznog stana u dvije godine retološka društva novosti. Tako da iz te perspektive mi smo to naravno promijenili. U praksi kad smo sazvali za nju letarno, kada se isto tako promijenili proček za pravilno godinu, prestali smo se tom uslugom da se čuva svaki stan pojedinačno, nego da se one odlaze, sve ne da na vrijeme, i time smo ovaj trošak čuvanja, dok se isto tako krenuli smo sa instaliranjem protokrovom zgrata, što nam se čini kao puno ekonomičnih mjera, nego čuvanje 24 sata dnevno razne stanove. Samo sa ovim čuvanjem po postojećem ugovoru smo taj trošak smanjili 12 milijuna. Ovo sve što smo saznali i prijavljeno isto tako nadležnim institucijama, tako da očekujemo da se stvari su tako razne kraja. Ovo je jedan od takvih primjera, ima ih još, bit će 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 ih